U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Mnogo poštovani oče provincijale, dragi oče župniče i sva ostala braćo svećenici, dragi hodočasnici, jednim imenom, dragi i poštovani štovatelji svetoga Ivana Krstitelja. Sveti Ivan po mnogo čemu je uzor i primjer za nasljedovanje Isusovim učenicima. A na početku svete mise, više negoli i po čemu drugom, uzor nam je za nasljedovanje njegove poniznosti i skromnosti, njegove spremnosti na obraćenje i spremnosti želje da se suobliči Božjim pravilima i Božjim zakonima. Molimo ga da po njegovom zagovoru, dragi Bog, svakoga od nas, posebice večeras okupljene ovdje, blagoslovi krepošću poniznosti pred licem Božjim, spremnošću za obraćenje i spremnošću da požalimo za one trenutke koji u našim životima nisu bili u redu. I s druge strane, da zamolimo Božji blagoslov da nam sve to pomogne popraviti i da nas podrži u svemu onome što je i do sada bilo dobro. Draga braćo i sestre, smjerno zamolimo Gospodina Boga svoga da blagoslovi i ovaj stvor vode, da se njome poškropimo u spomen svoga krštenja. A Bog neka nam pomogne da ostanemo vjerni duhu što ga primismo. Svemogući i vječni Bože, vodu, izvor života i počelo tjelesne čistoće, odredio si da čisti i duše i daje im dar vječnoga života. Blagoslovi, Gospodine, ovu vodu kojom se danas na tvoj dan želimo zaštititi. Obnovi u nama živi izvor svoje milosti i njome nas obrani od svakoga zla duše i tijela, da tebi čista srca prilazimo i primimo tvoje spasenje po Kristu, Gospodinu našemu. Oškropi me, Gospodine, izopom da se očistim. Operi me i bit ću bijeli od snijega. Bože, po milosrđu svome, po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Oškropi me, čisti, operi me i bit ću bijeli od snijega. Operi me svega od moje krivice, grijeha me mojeg očisti. Oškropi me, Gospodine, izopom da se očisti. Operi me bijeli od
Svemogući Bog očistio nas od grijeha i po ovom euharistijskom slavlju učinio dostojnima svoga stola u nebeskom kraljevstvu po Kristu gospodinu našemu. Slava Bogu na visini. Poticaje svetog Ivana Krstitelja, stupa putem spasenja i sigurno stigne onome koga je on navijestio, gospodinu Isusu Kristu koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Jeremije. U dane Jošine dođe mi riječ gospodnja. Prije nego što te oblikovah u majčinoj utrobi, ja te znadoh. Prije nego što iz krila majčina izađe, ja te posvetih, za proroka narodima postavih te. A ja reko, a gospodine Bože, gle, ja ne umijem govoriti, dijete sam. A gospodin mi odvrati, ne govori dijete sam, već idi k svima kojima te šaljem i reci sve ono što ću ti narediti. Ne boj ih se, jer ja sam s tobom da te izbavim, riječ je gospodnja. I tada gospodin pruži ruku, dotače se usta mojih i reče. Evo,
u usta Tvoja stavljam riječi svoje. Gle, postavljam Te danas nad narode i kraljevstva, da istrebljuješ i rušiš, da zatireš i ništiš, da gradiš i sadiš. Riječ Gospodnja. Poslanice svetoga Petra apostola. Predragi, iako Isusa ne vidjeste, vi ga ljubite. Iako ga još ne gledate, vjerujete, te klikćete od radosti neizrecive i proslavljene, što postigoste svrhu svoje vjere, spasenje duše. To su spasenje istraživali i pronicali proroci koji prorokovahu o milosti vama namijenjenoj. Pronicali su na koje ili kakvo je vrijeme smjerao Duh Kristov u njima, koji je unaprijed svjedočio o Kristovim patnjama te slavama što su nakon njih imale doći.
bi im objavljeno da ne sebi, nego vama poslužuju ono što vam sada u Duhu Svetom s neba poslanom navjestiše vaši blagovjesnici, a nada što se i anđeli žude nadviti, riječ Gospodnja. Posvjedoči za svjetlo, da spremi Gospodinu narod pripravan. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. I čovjek poslan od Boga, ime mu Ivan. On dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. Ne bijaše on svjetlo, nego da posvjedoči za svjetlo. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. Bijaše na svijetu i svijet po njemu posta, i svijet ga ne upozna. K svojima dođe, i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božja. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade i nastani se među nama. I vidjesmo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od oca, pun milosti i istine.
Ivan svjedoči za njega, biće. To je onaj o kojem rekoh, koji za mnom dolazi, preda mnom je jer bijaše prije mene. Riječ Gospodnja. Thank you.